I dobrodošli u novu karijeru u FC 24. Već možete vidjeti u naslovu koji klub je u pitanju, odmah ćemo ga preuzeti i startati situaciju da vidimo kakva pojačanja nam trebaju, s čime raspolažemo, sve ćemo danas u uvodnoj epizodi lagano pokriti. Milan, klub osnovan 1899. godine, zapravo su ga Englezi osnovali 19 puta, prvaci Italije 5 puta osvojili domaći kup, nadimak naravno Rossoneri, 95 miliona dolara je budžet. Najpoznatija utakmica, ono izgubljeno finale protiv mog najdržeg kluba, ali su se 2 godine nakon toga osvetili, kao što piše u Ateni. Domestic success critical, continental high, brand exposure critical, financije su low i youth development je high. Zašto sam odabrao Milan? Već duže vremena želim s njima odraditi karijeru, nikako da to napravimo, tako da idemo odraditi ovo. 5 minuta, ultimate naravno, euri. Što se tiče Lige prvaka, tu smo u grupi s Parizom, Dortmundom i Newcastlom, takozvana grupa smrti u Ligi prvaka. Financial takeover nećemo uzimat, ne radimo rebuilding već karijeru, nego u šješnju strikness ćemo ipak ostaviti na lose kao i do sad, ali ćemo isključiti international job offers jer nije realno da vodimo i reprezentaciju i klub, odraćemo samo karijeru s klubom. Repke nas u ovom serijalu ne zanimaju, transfer window naravno enabled, tako da još jedno da čekiram na brzaka, sve je riješeno, sve je postavljeno, krećemo na novi serijal sa novom karijerom, klub AC Milan. Zna da će mnogi biti razočarani jer nismo nastavili sezonu drugu sa Chelseaem, ali stavio sam glasanje na YouTube community, 77% vas je glasalo da uzmemo novi klub, tako da svega 23% vas na kanalu koji su sudjelovali u samom glasanju, a mogli su glasati svi. Dakle, samo 23% vas je glasalo da nastavimo s Chelseaem, tako da ekipa se izjasnila s kanala, želili ste novi klub i dobili ste ga. I pošto mi se evo upravo učitala sama karijera, idemo ljudi moji pogledati s čime raspolažemo, postaviti sve taktike, odraditi par izlasnih transfera, pa ćemo se dogovoriti, naravno vi ćete predlagati u komentare, masovno predlažite šta želite da dovedem, ja ću još predložiti koje pozicije da mi pišete za koje igrače i naravno prije nego što samo krenemo brzinski razvalite taj like na video za novu podršku, za novu karijeru s Milanom, dole se pretplatite na kanal ako to do sad niste napravili, a daily upload se nastavlja, svaki dan izlaze novi videi, nemojte ih propustiti, kliknite na zvonce i dobijte obavijest. Evo ga, menadžer Šimunović već je otprije poznat, osvajao se trofeja od Evertona, Liverpoola, Juventusa, Paris Saint-Germaina, Barcelone, Dortmunda, nema gdje me nije bilo. E, sad Tactical Vision moramo, dakle, mislim ne moramo to sad napraviti, pa i nećemo, to ćemo poslije postaviti. A vi pišite kako biste vi voljeli da igramo, da li da igramo pressing kao s Chelsea, da igramo wing play, da igramo kick and rush standard, ne znam, nija pišite. Idemo redom. Otvoren je transfer market, to znamo. Što se tiče ovog trening plana, ovo ono dobro. Youth Academy Report. Dakle, da vidimo šta se u akademiji nalazi, jer možda tu možemo izvući nekog skrivenog dragulja. Curtis Prosser, 81 max potencijal, ovaj Ibrahim odmah leti, 62 potencijal, nema šta. I ovaj još jedan Ibrahim isto je tu. Loši su im potencijali. Ovu trojicu možda sad za sad čak i da ostavimo, pa ćemo vidjeti kako budu napredovali i kako bude standardna situacija. Ova isto može, pošto je 81 rating max. A ko zna kada će doći do tog ratinga. Visions and expectations, to obavezno moramo pogledati, dakle šta traži uprava od nas da uradimo. 2 igrača potpiši u mladu akademiju na poziciji obrambenih igrača, to moramo dakle odraditi, to je high priority i long term, dakle u 2 sezone da potpišemo 2 mlada igrača u seniorski tim, da odigraju 10 utakmica kao starteri ili da uđu s klupe. Nakon toga brand exposure, 15 utakmica moramo u nizu zabiti makar 1 gol, što nadam se neće biti problem. I moramo potpisati dva mlada igrača. E sad, šta im znači mlad igrač? Do koje dobne granice je njima igrač mlad, to ne znam, ali definitivno će biti mlađih igrača. Prodaj dva igrača i potpiši dva krucijalno bitna igrača da ih zamijene, da ih zamijenu i završi sezonu bez da nisi ništa potrošio love, ako sam dobro skonto u zadnju rečenicu, to nije problem. Potrošit ćemo mi pare, prodat ćemo sigurno minimalno dva igrača i minimalno dva dovest. E sad je ozbiljno, trebamo osvojiti kup Italije i osvojiti Scudetto, odnosno postati na kraju sezone prvaci serije A. Golemo i u Lige prvaka se očekuje da dođemo do polufinala makar. Hajme meni. A opasna očekivanja od uprave su u toku, ovdje ovi skauti su nam predložili već neke igrače, ali to nećemo zaista sad, mislim da mi možemo naći puno bolje od ovih skauta, da smo mi dosta bolji skauti od njih, tako da što se tih skauta tiče to nećemo sad ništa ni gledat ni radit, idemo mi vidjeti naravno kakva je situacija, kakav je sastav i s čime raspolažemo konkretno. Naravno da znam igrače Milana, ali ne znam i baš sad sve u bobu. Ima tu nekih iz pozajmice pa ćemo vidjeti. Reijnders solidan, 78 ocjena, ali naravno tu je Bennacer koji mora upas. Chukwueze desno krilo, Gotivan umjesto Pulisića upara na desno. Lijevo je naravno Leao, u napadu je Giroud, obrana nije loša. To mora i dobar potencijal, već dosta izgrađen. Imamo ovo Kalulu, a za kojeg znam da ima dobar potencijal. Florenzi će letit. Dosta ovih igrača će otići iz kluba. Krunić također mislim da nije potreban ovdje jer i Pobega i Musah i Reijnders imaju puno bolji potencijal i jako će se brzo razviti i dostići za par mjeseci Krunićevu ocjenu, plus će onda i preko toga napredovati. Joviću je dosta pao potencijal, ali bih njega ostavio kao rezervnog napadača, s tim da imamo Okafora, pa ćemo vidjeti, možda čak Okafora da ostavimo, a Jovića da prodamo. 93 miliona eura imamo trenutno, s tim da ćemo naravno neke igrače prodati. Idemo na Squad Hub da vidimo situaciju, koja kaže Mirante, 39 godina, umirovit će se na kraju sezone. Onda imamo Majka Menjona, ili Menjana, kako hoćete, ja ću ga zvat Menjon. Sportijello, došao ove godine, ovaj Vasquez na pozajmici, te Hernandez tu nema šta, on je neprikosnoveni lijevi bek, fantastičan. Onda imamo ovih nekih malo divče igrača, Simon Kjer, on će ići na transfer listu, godinu dana je ostalo ugovora i kao i ovom Caldari. Tako da tu nema šta. Kalulu je odličan potencijal, njega nećemo dirat. Malick Thiaw isto ima dosta dobar potencijal, već je dosta izgrađen, 77 overall. Definitivno on i Kalulu će biti stoperi, možda dovedemo nekog malo konkretnijeg, jačeg, izgrađenijeg, iskusnijeg stopera uz to Morija da igra u prvih 11, ali to vi predlažite. Marko Pellegrino, 69 overall, showing great potential, 20 godina, Argentinac. Mislim da se on ubio za neke možda pozajmice ili transfer liste, ali vidit ćemo još. Florenzi definitivno se prodaje, Calabria je kapiten, iskreno ne dovoljno dobar i nema neki baš potencijal da bude startni desni bek, ali bi ga ostavio da bude na klupi. Krunića bih možda prodao, 29 godina, ne možemo nešto puno očekivati od njega, iako pokriva cijelu sredinu. Po meni nedovoljno dobar jer ovi omladinci će ga prestići jako brzo. I Reijnders, i Adli, i Pobega, i Musah, svi imaju strašno fin potencijal. Tako da što se tiče mladih igrača u sredini terena, tu smo pokriveni. Eventualno ćemo dovesti uz Bennacera još nekog veznjaka iskusnijeg, pa onda možemo tipa prodati nekog od ovih ili tipa Adlija ovog na pozajmicu neku poslat, nešto tako završit. Predlažite i vi, ne mogu sad odmah i prodat sve u prvoj epizodi, vi ćete pisat pa ćemo se skupa dogovorit. Pobega, s njim ćemo imat velike planove, definitivno imamo finu sredinu, kažem mladi igrači, ali možda još nekog da dovedemo koji će biti onako ozbiljni igrač, startni u sredini. Deketelaere je na pozajmici, Maldini, Mesajas također. Valjalo bi možda njih pozvat nazad, Salemakers isto, pa da ih onda odmah prodamo. Pulišić je tek stigao, tako da njega ne bi dirao, ima dobar potencijal. Za Lea, Chukwueze, a ne se šta vele pričat. Luka Romero, 18 godina, desno krilo, 69 overall, showing great potential, isto možda za neke transfer liste, možda bolje pozajmica. A Giroud ističe ugovor za godinu dana i otiće Giroud na transfer listu, 36. godina, respekt za njega, ali zaista nema više šta tu tražit. E sad Okafor ili Modrić, ili, bože, Modrić, Jović, sve na id završava pa sam se više izvunio, ne znam. Okafor je mlađi, Jović ima 25 godina, ostičem ugovor za godinu dana. Ajde, stavit ćemo ga možda sad, ne znam šta bi s njim, brate, pišite mi da li da prodamo Jovića, ostavim Okafora koji ima bolji potencijal i izgrađeniji je gotovo sad već. Mirante svakako pada rating, Maignan može na sviper kipera, Sportijeljo neće sigurno narasti još dugo, Theo Hernandez definitivno defensive wide back da mu pojačamo taj defensive work rate na high. Ovdje nije bitno, Kjer će ići iz kluba, ali evo stavit ćemo im svima development plan, pa kako bude, to moraju bolje stoper da mu pojača još fizika, ali defending mu je dobar, može stoper i za Kalulua, Thiaw isto, da mu se pojača defensive work rate, svima ćemo to staviti, Florenzi će isto ići nadam se iz kluba, Calabria defensive, Bennaceru možda ball winning, da mu pojača da isto defensive work rate. Loftus-Cheek mi je više za nekog box to box midfieldera, 27 je već godina, morat ćemo i s njim nešto smiksat, vidit, možda ga prodat na polusezoni, vidit ćemo zapravo kakav će biti. Danas ćemo odigrati jednu testnu utakmicu, box to box za Reijndersa ili defensive, ajde može ball winning, stavit ćemo, idemo ball winning. Pobega ima high medium, stavit ćemo možda central midfield, ajde treba nam i neki kreator. Musah je med, tako da ćemo mu staviti možda dal box to box ili ball winning čak na kraju. Mada ball winning ćemo mu staviti, Pulišiću obavezno inverted wide winger kao i Leao koji već ima 5-star skill moves. Onda će dobiti i na weak footu, Chukwueze obavezno 2 weak foota ima, ne moreš mi takav biti u ekipi, bez desne noge. Dobro, Giroud, Jović, na poučara možda, mobile striker, ajde i Okaforu ćemo staviti. Poučar možda, poučar mu najviše boosta, ovi šut, complete striker mu isto, nije mu ništa loše da mu stavimo. Brz je, tako da mu mobile ne treba, možemo mu staviti poučara. To je to smo završili. Idemo samo na brzaka vidjet još jednu stvar. Sad sam slučajno izašao. Da vidimo treba li nekom ugovor produžiti od ovih igrača koji će sigurno ostati. Većinom ovi što će ići imaju ugovor koji je ostao na godinu dvije. Calabria ne bi ni produživao sad zasad. Ma da, ovo je zasad dobro. Reijnders, Adli, Pobega, svi imaju 3-4 godine minimum. Leao je potpisao novi 5, Traore, Chukwueze isto. To je dobro. To smo riješili, dakle ne treba nikom povećavati plaće, niti išta slično. Evo Okafor, recimo 5 godina ugovora, striker, kem. Daj ti, ipak ćemo Jovića staviti na transfer listu. Okafor se čini puno konkretniji za rezervnog napadača. Sad je vrijeme da nastavimo s kalendarom. Riješili smo development planove, pogledali financije, ugovore, stavili neke igrače na transfer liste i sada stižu ponude. Prva za Okafora iz Reala. Eto koliko je dobar, Real ga traži na pozajmicu. Okafor definitivno velik potencijal, ostaću u klubu. Caldara kaže, brate, zašto si me stavio na transfer listu? Iznenadio si me, isto ko Florenzi, ali šta ću vam ja, dečki, žao mi je. Calabria s dobrodošlicu nam je poželio u tim kao kapiten, to je super, hvala brate. Idemo dalje, evo ga, za Florenzi ponuda, Musu nećemo prodavat. Girona nudi 4,5 skoro. A max ponuda koju možemo izvući je 5 milki, tako, 4950, tako da tražit ćemo 5 milki, mada Florenzi ima već 32 godine i već je to na rubu, ali evo pokušat ćemo izvući još tih pola miliona i nadat se da će proći, da ćemo ga uvaliti i može, odlično. Tamo će nastaviti karijeru, odigrat koju sezonu, taman super. Za Musu ponudu odbijamo, dok se ne dogovorim s vama u komentarima, jel, šta i kako dalje. Caldara, evo ponude za Caldaru, 70 overall, 29 godina. Anderlecht nudi 1-3-5-0, max što možemo izvući je 1-4-5-0, dakle, dosta sitna lova, ali bolje nego da nam bez veze uzima plaću. Bolje je nešto uzeti od njega, a ne da stoji kao višak u klubu. Bolje i za nas, bolje i za njega, a bome i za Anderlecht, kojem će vjerojatno biti sasvim dobar. Kao onako iskusan stoper iz Milana. 1-3-5-0 su oni ponudili. Pa, jao, ne znam, 1-5-5-0. Možda, da vidimo. Hoće li prihvat? 1-3-5-0, ajde da vidimo. 1-4-5-0. I 1-3-5-0. Ajde, prihvatit ćemo, mislim, šta sad, nećemo zbog 100.000 tu da se džaberišemo, svakako ne može, to je max ponda koja se može izvući za Caldaru, brata. Nek se on proda i učinit će nam svima uslugu. Idemo dalje, brzo će pre-season tournament invite. Za Giroud ponuda od Juventusa, 12,5 milki, kolika mu je vrijednost, ali šta očekivati za napadača od 36 godina. Pokušat ćemo izvući još nešto love, pošto piše da se još nešto može i izvući, pa ćemo tražiti ovako. Stavit ćemo 14 okruglo milka i poviše, nije puno, ali Juve nudi i dalje istu cijenu, pa ćemo mi spustiti na 13,7. Da vidimo, i dalje Juve nudi 12,5. Ajde, probat ćemo još nešto, ajde 13. Pola milke više samo, ne žele, da, vidio sam odmah, znao sam, to je to. Ništa, ove stare igrače ne možemo prodati, dakle, ni za kakvu veću cijenu. Evo, ponude opet za Girouda, sad ćemo ga prodati i to uz Purse, još bolje nego da nam zabije gol u derbiju sa Juventusom. Ponuda za Okafora se odbija, iako je jako fina, 30 milki je tražio Frankfurt, to jest nudio. Ništa, idemo odmah prihvatiti ponudu za Girouda, jer ne možemo. Eventualno, evo, mislim, pokušat ćemo, hajde. Ponudit će on je opet 12,5, 100%. Da, to je kapak. Ajde, ide on uz Puse onda. Da, vidimo, ode nam Florenzi, hvala za divne godine u klubu, za 5 milki ode. U Španjolsku nastavlja fino i Girona je u top formi, bit će to zanimljivo, navodno smo mogli izvući još milijun više, daj ne serite, brate. Dobro, Florenzi prodan, evo još jedne fine ponude za Simona Kjera. Lazio nudi 8,5 milki, kolika je njegova i vrijednost. Sumnjam da možemo izvući nešto više, ali ćemo pokušati. Zašto? Zato što Veki ne bi bio Veki kad ne bi probao izvući nešto više. 8,5 je cijena, to je to. Ajde, daj, 9, 3, da probamo. 8,5, to je to. To je to, prihvatit ćemo, dakle, ove starkelje iz kluba lagano odlaze, uz dužno poštovanje njima svima, jel, velike karijere za svih tih igrača, ali jednostavno pomladit ćemo ekipu i dovesti mlade zvijezde i mlade potencijale. Caldara ode u Anderlechta. Ocjena za transfer, a da, nismo zaista mogli nešto puno više izvući, nisu htjeli ni onih 100.000 povećat. Prodan Caldara, a evo ponude i za Krunića. 20 milki nije loša za Krunića, s tim da ćemo naravno pokušati izvući još. Pa hajmo da vidimo, 22 milke. I može, kaže Allegri, može max, kao što smo mogli izvući neki 21 milijun, tako je pisalo. A evo nas, mi smo izvukli 22, tako da super, žao mi je za Krunića i Girouda i Kjera, ali nastavit će svoju karijeru u nekim isto zanimljivim sredinama i mi moramo jednostavno napraviti bolji posao i riješiti se ovih igrača koji ne mogu napredovati ili nešto konkretno doprinijeti klubu. Tako da i Kjer i Giroud su prodani, dobili smo nekih 20-ak miliona zadnjih dvojicu, što je sasvim korektno. Pa možemo biti zadovoljni, ajde sa ovim pojačali smo naš transfer budžet, evo ga, ode i Krunić čini mi se, tako je. Rade Krunić ode u Juventus, 22 milke je vrijednost transfera, toliko će platiti Juve, ocjena za transfer B. Daj, brate, pa sami ste napisali da ne možemo izvući više. Sam je žao što nisam tražio 25-6. Sassuolo želi dovesti na pozajmicu Romera, ali s opcijom otkupa, ali to nećemo sad uopće gledat, vi pišite šta da radimo s ovim mladim igračima. Ponuda i za Pellegrina od Marseja isto, i on je taj Argentinac, samo što je on stoper, vidit ćemo. Stavit ćemo ipak Tactical Vision na možda Wing Play, imamo dobra krila. Jako dobra krila i Chukwueze i Leao izuzetno moćni. Chukwueze će baš dosta napredovat i Leao isto, mada je Leao već dosta izgrađen. Za početak bi stavio wing play, vi pišete da li želite nešto drugo. Zavisi, kad pojačamo još sredinu napad možemo igrati i na različite načine. Pa ćemo vidjeti. Dodao sam za sad po jednog ovog coacha, čisto da malo poboljšamo još cijelu ekipu i sve, a evo ga pre-season tournament invite. Ovaj 5 miliona se čini lakši nego onaj Champions Trophy gdje se dobije manje love. S tim da ovdje imamo United, a ovdje imamo Everton, Stuttgart, Gironu, to su neke najjačih klubova. Vidite sve klubove, tako da bolje izabrati onda ovaj laganiji turnir u kojem ćemo se fino svakako zagrijati za samu sezonu. Evo, u grupi smo sa Stuttgartom, Osasunom i Gironom. Radije bih pokušao ovo osvojiti i uzeti tih 5 miliona dodatnih koji će nam fino valjati. Sad imamo 145, eto, prodali smo dosta igrača, 145 milki imamo i bit će bome opasno. Povukli su ponudu za Romera, ali bit će njih svakako još. Osasuna je prvi klub protiv kojeg igramo. Pobega želi da se dokaže i da ga ubacimo i dobit će šansu i on i Malick Thiaw, tako da što se njih dvojice tiče svakako ćemo iskombinirati cijeli sastav, mijenjati igrače i tako dalje. Idemo na tekmicu, ovo je jedina tekma koju ćemo odigrati danas, da isprobamo sastav koji trenutno imamo. Herrera, David Garcia, Katelja, Mojica, Nacho Vidal, Toro, Moji Gomez, Kike Barha, Darko, Ruben Garcia i Šimi Avilja u napadu. 4-5-1 čini mi se formacija, igraju na kontranapade. Ovo je naš sastav, Okafor će startat, Tomori, Thiaw, Loftus-Cheek, Musah, Bennacer može umjesto Muse staviti Pobegu koji je tražio da igra, Thiaw je svakako u startnoj osto, pa eto čisto da zadovoljimo taj njihov moral. Imamo svakako ovdje finih igrača s klupe koji će apsolutno ući, izmijenit ćemo cijelu sredinu terena u jednom trenutku, a ovih 5 koji su u rezervama svakako nisu nešto specijalni, tako da to će biti to. Ovo je taj početni sastav, prvi u prvoj utakmici mene kao menadžera, odnosno nas kao menadžera, jer mi skupa dovodimo igrače i razvijamo sami tim i klub. Još se jednom podsjećam, pišite šta da dovedemo, treba nam napadač. To je definitivno dobar napadač, već po polu izgrađen, sa dobrim potencijalom nam je potreban. Potreban nam je jedan srednji vezni igrač, isto dobar potencijal, da je mlađi, a već izgrađen. Možda desni bek i jedan konkretan stoper za početak, pa ćemo vidjeti šta dalje. Počela je utakmica protiv Osasune, vidit ćemo. Evo već Loftus-Cheek, Darko uzima loptu, evo Okafora. Prolazi tamo par igrača, u međuvremenu je situacija dobra i šta promašuje Chukwueze. Ali to je onaj njegov očajni weak foot, 2 zvjezdice i na desnoj je nozi bio i upravo zbog toga je i promašio. Da je bio na ljevici to bi bio gol, ali opet Loftus-Cheek osvaja loptu izuzetno brzo. Pobega, Okafor, pa Loftus-Cheek ima prostora, ali se odbilo. Leao, to je gol, 1-0. Brzo smo ušli u utakmicu, imali šansu, puco je ko već Loftus-Cheek, odbilo se do Leao koji je s ruba, 16, jednostavno potego šut i izuzetno fino naciljao, zabio. Golman Osasune bespomoćan, 1-0 vodimo, Rafael Leao je strijelac. Obično u zadnjih par karijera loše startamo sa ovim pre-season turnamentima, ali nije loše sasad. Pobega iznosi loptu, fino vidi Chukwueze, a Chukwueze dosta brzi, opet šalje for, ispalo je 2-3 igrača, ovo nije loše, Leao se ubacuje na drugu, Leao! Ali dosta loša kontrola lopte glavom, loš šut. Evo Leao najraspoloženiji do sad, čak i očekivano, Loftus-Cheek, ostavljena fino lopta, ali... Vidilo se odmah da je mekan bio šut Pobege, Herrera je to obranio. Biće popravni iz kornera, upravo Leao to izvodi na Pobegu i Herrera brani. Ben Garcia se ubacuje, glupo bi izuzetno sad bilo primjet neki gol jeftini. Gomez je na svu sreću promašio okvir gola, ispucat će ovo Maignan. I to će biti to vjerojatno za prvo poluvrijeme, tako je, vodimo 1-0. Odradit ćemo par izmjena, a vrijeme je već na poluvremenu jer igrat će se svako malo, nisu baš igrači uigrani. Musah će upast, Loftus-Cheek će izaći, bacit ćemo Reijndersa, možda Jović umjesto Okafora koji se nije baš nešto čak ni pokazao toliko. Nismo imali doduše nešto sad pretjerano puno šansi, dobro. Vidal za Vilju. Vilja, fino gurno za Gomez traži prostor za šut i našo ga je, Maignan je dobro to odradio. Calabria kasni, pa evo Mohike, pa Darko, Avila, Gomez, ali dobro je opet Maignan pokazuje da je izuzetno spretan. Teo za... Naravno, Leao na lijevom krilu, fino Leao navuko igrača, onda u sredinu ide pas Musah. Širi na stranu, Calabria se fino ubacio, dobro je to rješenje. Reijnders, šansa, Jović, Luka Jović, 2-0. I potvrda, vjerojatno pobjede ovdje protiv Osasune u prvoj utakmici predsezonskog turnira. I idemo ga osvojiti, idemo ga pokušati osvojiti, nemaju toliko nekih jakih ekipa. Zašto ne bi uzeli tih 5 milki kad možemo. Reijnders sjajno vidio Jovića, ovaj se vrhunski kretao, izbjegao ofsajd, premio loptu, navuko igrača na leđa, iz okreta pucao. Ne baš najidealnije, ali prošlo je što je najbitnije i gol je gol, vodimo 2-0. Ruben Garcia, niko da izađe na njega, onda Vila ima prostor, ali Fikayo Tomori sjajno, pas Musah izuzetno dobar. Leao, kakav potez Rafaela Leao, ide sada povratni pas, Jović za 3-0, kraj priče, Milan će pobjediti na kraju sa dosta visokim rezultatom ovdje protiv Osasune, Leao je pokazao umijeće i ovaj gol pripada jednako toliko njemu kao i Luki Joviću koji je upisan po drugi put danas u listi strelaca sa 11 metara, pucao bliži kut i zabio. Vidit ćemo još kako se koji od napadača pokaže, Jović ili Okafor, nekog od njih dvojice ćemo ostaviti da bude rezervni napadač, ko bude bolji taj će i ostati jer je zaslužio, ali evo već sada Osasune preko Barhe, a Villa smanjuje na 3-1. Ne bi ja bio ja da ne primim neki jeftini gol, makar u 89. i 90. što se upravo i dogodilo. Neće ništa pretjerano promijeniti, uzet ćemo mi ta 3 boda. Ali eto, šteta što na kraju nismo upisali taj clean sheet jer dobro smo se branili. Kraj tekme, sjajan početak za prvu utakmicu predsezonskog turnira. Leao, Jović pokazali su da će biti dosta konkretni. Chukwueze bio dobar, sredina terena je fino funkcionirala kao i konkretna obrana. Ali eto, ipak smo igrali protiv Osasune pa ne možemo sad po toj utakmici nešto pretjerano suditi. Nakon toga Girona, upravo onaj klub u kojem smo prodali, koga smo prodali, ne znam više ni ja, svašta smo isprodali ovih dana, nebitno, to je to, znate šta vam je činit, pišite komentare, srednji, vezni, igrač, kreativac nam neki treba nam napadač, za 145 milki moramo sve to dovesti, i još neki dobar stoper i dobar desni bek, jer Calabria je Lila, brate, može odigrat možda prvu polusezonu, ali kad krene jak ritam, neće ga baš biti previše. Tako da se raspišite, ljudi moji, znate kako to sve ide, koji igrač bude najviše izglasan, a naravno da je neki u priliku realan transfer, nemojte sad pisati Vinicius, Mbappe, Haaland, jer ne možemo to dovesti, imamo 145 milki i za te pare moramo dovesti minimalno 3 dobra igrača, možda ćemo još nešto prodati, ubaciti neki deal, ali to je taj neki budžet, 150 do 170 milki moramo uklopiti. Tako da razvalite like na video, dole u komentarima pišite vaše želje, prijedloge, naravno subscribe ako do sad niste, pretplatite se jednim klikom, potpuno besplatno, palite zvonce za obavijesti i šta nam kažu, don't worry, be happy and support fake.